poštovane obitelji poginulih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske, cijenjeni branitelji, invalidi, dragovoljci, veterani, poštovani prijatelji. Predstavnici zakonodavne izvršne vlasti sa svih razina, gospodine gradonačelniče Širokog Brijega, čestitam vam dan Širokobrijeških branitelja u ime vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, svoje osobno ime i 32. obljetnicu zaustavljanja tenkova u Pologu. Na današnji dan, evo, ja se osjećam izuzetno ponosan što sam dio vas, dio tih branitelja koji su od, kako bi rekao, samo s hrabrošću i srcem stali pred treću armiju Europe. Svi znamo da smo tada bili maltene bez ikakvog vojne naobrazbe, bez naoružanja sa podikovom puškom. Sjećam se kad smo u Pologu zaustali tenkove, par Imoćana je stiglo sa naoružanjem dugim cijevima. Ja mislim da niko od nas ovdje lokalni, bar nisam vidio tada izvan policije da je imao išta. Evo, 30 godina i nešto više od toga, mi ponosno stojimo na ovom mjestu, prisjećamo se tih dana i evo, nama je, evo, kao vladi i ljudima koji su to prošli, da na svoju djecu prenesemo vrijeme koje je to bilo, kako je to bilo, dane ponosa i slave, kad smo svi uz vjeru i u nadu, u hrabrost naših branitelja sačuvali ove naše prostore. Kao što ste čuli, 84 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske poginuli su u Domovinskom ratu. Koliko ja znam, nijedan centimetar naše grada, teritorije našeg grada nije bio okupiran. Znači, branili smo naš narod na područjima koja nisu lokalna. Stoga njihova žrtva je nemjerljiva, kao i svih onih ljudi koji su dali dio svog tijela, svoje zdravlje za našu slobodu. Evo, ja kao predsjednik vlade i ja vjerujem naša vlada učinit će sve da naša djeca ne zaborave žrtvu tih ljudi. Ja se nadam da ćemo kroz kurikulum školski uvesti obavezno posjećivanje značajnih mjesta i datuma u našoj povijesti, pogotovo novijoj povijesti, da se ne zaboravi. Još jedan put čestitam vam dan Hrvatskih branitelja i hvala.